Prijateljstvo između dva nogometna kluba dulje od pola stoljeća danas je bilo u prvom planu. Lijepu i čvrstu borbu u kojoj su ozlijeđena i dva gostujuća igrača publika je unatoč hladnoći ispratila do kraja. Malo su uskraćeni za golove danas, to je šteta, ali i po ovoj buri i po ovom terenu nije bilo boljih mogućnosti, ali jednostavno moramo čestitati ekipi Troglava na jednoj dobroj utakmici. U 10. minuti prvog poluvremena od uspješne 26-godišnje karijere uz dar Hajdukovog trenera i pljesak publike oprostio se nogometaš Troglava Daniel Krivić. Promijenio sam dosta klubova, međutim početak sa 12 i završetak sa 38 godina, mislim da pred ovakvom publikom, pred protivnikom koji je jedan od najboljih klubova u Hrvatskoj, mislim zaista jedan za mene jedan poseban oproštaj od nogometa. Oprostio se od igračke karijere, ali ne i od nogometa, jer već nekoliko godina u svom klubu radi i kao trener. Utakmicu su na klupi domaćih kao svečani uzvanici pratila i dvojica najstarijih igrača. Jer prvu utakmicu za Troglav odigrao sam u Sinju 1953. godine. Bio sam trener pionira, juniora, pomoćni trener, profesionalni trener koji su dolazili u Livno. Šta da kažem već o Troglavu? Troglav je uvijek u meni bio i valjda će ostati. Najbolji igrač svih vremena zasigurno je Mladen Matijanić, a bio bi i Hajduka da ga nisu spriječile ozbiljne ozljede. Volim i jednako. U Troglavu sam ponikao, a tamo sam proveo najljepše trenutke svog života. Dok sam igrao u Hajduku, bio sam 7 godina standardan prvotimac Hajduka, odigrao 218 utakmica, postigao 94 gola. Troglav je za splitske Bile bio pravi rasadnik vrsnih igrača. 12 igrača počeo od mene, pa Gorana Popovića, Čeke, Nike, onda ovoga malog Zlatka Dalića, onda ovoga Ivice Perkovića koji je čak bio i kapiten u ekipi u kojoj je igrao Jerković, Johnny, Buljan. Imali smo tu puno igrača koji su došli iz Troglava u Hajduka. Ja se nadam da će ta suradnja trajati, ja bih rekao ono, do vječnosti. Bez obzira na uspjehe i padove, Troglav je i ponos Livna. Moramo reći i pohvaliti se onim što se malo koji klub u regiji može pohvaliti, znači obilježavanje 100-godišnjice. Naša jedina zadaća ovdje, odnosno prioritetna, da ovdje djeca se razvijaju u duhu sportskom. I to je naša glavna i osnovna misao i vodilja. U 100 godina bogatoj povijesti najveći uspjeh Troglav je postigao za vrijeme bivše Jugoslavije, kada je u sezoni 1972-1973. igrao u drugoj saveznoj ligi. Bio je i u premijer ligi Bosne i Hercegovine, a danas je u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine Jug.